Zdravo, zovem se Julijan, danas je bilo jako lijepo, pogotovo u muzeju. Sadili smo mnogo toga. Ne, saznali smo još bolja riječ. Saznali smo puno stvari, bilo je jako lijepo, svi smo se lijepo proveli i drago mi je. Ja se zovem Emira i danas nam je mnogo bilo lijepo u muzeju i mogli smo reći šta god da poželimo i mnogo što da ponijemo isto. Danas nam je bilo baš lijepo, bilo nam lijepo u restoranu, bilo nam lijepo u muzeju, različite u autobusa, safetom, sifetom, nisu lijepo. Osim bila je za nas baš lijepo. I sa učiteljicom bilo je baš lijepo. Baš se Zahvaljujem se svima što su ovo organizirali i baš smo se dobro zabavljali i mnogo smo naučili u muzejima i to je. Super, bravo!